se u interaktivnom postavu Centra za posjetitelje Poklon. U prvom dijelu, znači, krećemo kroz podzemlje planine, gdje smo kroz različite interaktivne multimedijalne izloške prikazali kako nastaju podzemni oblici, primjerice evo kako voda stvara oblike u krša. Zatim dalje imamo prikaz flore i faune, nastanak siga, stalaktita i stalagmita u podzemlju. Prikazali, znači, kroz jednu interaktivnu igru načine na koji šišmiši love uz pomoć procesa koji se naziva evokacija. Znači, imamo simulaciju leta u mraku i kroz ispuštanje zvukova, znači, posjetitelji mogu ući u igricu i loviti šišmiše. Izlaska iz podzemlja dolazimo na obronke Učke, na kojima smo u sekciji Dom prikazali život na planini kroz prošlosti i sadašnjosti. Tako da evo ovdje imamo među ostalim tri kratka filma o starim zanatima koji prikazuju na koji se način oni njeguju i danas. Primjerice ovdje imamo priču o obitelji Maliki, o posljednjim stočarima na Učki koji se bave proizvodnjom tradicionalnog učkarskog sira. Imamo priču o udruzi Dragodit koja se bavi tehnikom gradnje suhozida i priču o posljednjim karbonarima na Čičariji. Kulturnoj baštini i životu na obroncima Učke dolazimo do biljnog i životinskog svijeta i ovdje imamo prikazana, znači, različita staništa i vrste koje obitavaju na njima, tako da ovdje imamo travnjake i lokve, u drugom dijelu imamo šume i u zadnjem dijelu su stjenovita staništa. Tehnička 3D maketa jedinstvena je u Hrvatskoj. Na njoj smo u 3D obliku prikazali nastanak i razvoj planine od ledenog doba evo, do današnjih dana, te ključne točke u Parku prirode Učka, pa evo možemo pogledati kako to izgleda. Vrhove koji se vide sa